Poštovani gledatelji i slušatelji Povisne Četvrti, dobrodošli u još jedno druženje uh, u povijesnoj Četvrti. Takozvana seksualna revolucija iz 60. godina 20. stoljeća promijenila je društveno vrednovanje spolnosti na čitavom kršćanskom ili postkršćanskom zapadu. Kratkoročni i srednjoročni učinci te revolucije koje još uvijek traje tek se analiziraju vrednjoju, a oni dugoročni čini se da se pojavljuju kao mračni oblaci na horizontu u obliku nekog oblika psihičkog rastrojstva, anksioznosti, pa sve do vrlo mračne demografske perspektive zapadnih društava. Može se reći da učinci te revolucije još uvijek traje, na neki način razgrađuju narav spolnog morala koji je izgrađivan stoljećima u kontekstu kršćanske civilizacije. I u kršćanskim društvima je prisutan ili se oblikuje još od kasne antike i triumfa kršćanstva. U pokušaju evaluacije uzroka i posljedica tih pojava pojavio se čini mi se u zadnjih nekoliko možda desetak godina, pojam prve kršćanske seksualne revolucije i taj pojam čini se označava i pokušava opisati radikalnu promjenu koju je pogled na spolnost, koju je pobjeda kršćanstva u kasnoj antici promijenila dakle, uopće into društvenom pogledu na spolnost. Čini se inače danas da je na zapadu prošireno shvaćanje prekom je kršćanski spolni moral stoljećima ima imao neku vrstu negativne uloge, čak i destruktivnog učinka, ne samo na psihički život pojedinaca, nego i na zdravlje društva. I u toj perspektivi kršćanstvo se ponekad prikazuje kao neka vrsta opresivne snage dakle, u društvu. U korijenu takvog pogleda je takozvana represivna hipoteza, odnosno hipoteza o represiji, koja u svoj jezgri priča o tome kako je seks nekuć bio izvor neograničenog užitka, radosti, besplatan izvor veselja, a tek je na neki način pojavom i pojavom pobjedom kršćanstva i kasnije još pojačan viktorijanskim moralom 19. stoljeća to uništio, uklonio dakle, i potisnuo. Ukratko, seks je bio prema takvoj tezi potisnut i još uvijek traje borba za oslobođenje od toga pritiska. Ta represivna hipoteza, možemo reći, oblikovana je u marksističko-frojdovskom ambijentu, gdje se obično spominju psihijatar Wilhelm Reich ili društveni teoretičar Herbert Marcuse i drugi koji su oblikovali dakle, tu tezu. Uglavnom, teza je na neki način teleološka pretpostavka počiva na ideji želji za nekakvom vrstom seksualnog oslobođenja društva koje se želi otresti, dakle, kršćanskih nazora, viktorijanske razboritosti i niza drugih elemenata. Dakle, čitav taj pokret za seksualno oslobođenje od feminizma, borbe dakle, za ravnopravnost homoseksualaca i niza drugih izdanaka toga pokreta, do danas na neki način se razvija i počiva na toj priči. Može se reći da u intelektualnom smislu temelje te pretpostavke dove u pitanje, već Michel Foucault, jedan od uh, važnih haktera uh, seksualne revolucije sam na neki način, međutim u svojoj velikoj povijesti seksualnosti dekonstruirao je i marksistički pojam moći i freudovsku ideju dakle o seksualnoj represiji. Međutim, učinci dakle, te ideje temelje i danas u mnogome oblikuju pogled na uh, razvoj odnosa prema spolnosti u prošlosti. No, ne želeći se zapetljavati u teoriju i suvremeno stanje, svakako treba reći da je pobjeda kršćanstva na izmaku antike dramatično promijenila pogled na spolnost i u tom smislu čini se da današnji učinci e, i trajanje seksualne revolucije na neki način kao da poništavaju učinke te prve kršćanske revolucije odnosno predstavljaju njenu nekakvu zrcalnu sliku stoga kako god vrednovali ulogu kršćanstva u oblikovanju odnosa prema spolnosti za njegovo razumijevanje i razumijevanje njegove krize danas važno je podsjetiti na te početke Naime, radi se o tome da naše shvaćanje spolnosti danas, bez obzira na ideološke pozicije, u mnogo čemu se oslanja i dio je ustvari nasljeđa te kršćanske revolucije. Naime, među ostalim postoji neka vrsta kratkovidnog mišljenja da promjena jednog dijela društvenoga sustava, dakle kulture koji se odnosi na spolnost može proći bez učinaka na cjelinu toga društva. Stoga kako bih podsjetio na početke i na učinke te prve kršćanske revolucije, podsjetit ću dakle na ambijent odnos prema spolnosti u drevnoj Grčkoj, dakle u klasičnom rimu, e, carskom rimu, zatim upozoriti na sve ono što je bilo novo, dramatično, radikalno, dakle kontrakulturno u kršćanskom pogledu na spolnost i vidjeti na neki način točke prijepora, dodira ispreplitanja preplitanja i okolnosti dakle kršćanskog triumfa u tom sukobu. Naime, razgovor o kršćanskom spolnom moralu može se promatrati u teološkom smislu, naravno kao dio objave i u tom smislu ima svoje nadnaravno podrijetlo. Međutim, u ovome povijesnom smislu moguće ipak pratiti razvoj nauka u specifičnom povijesnom ambijentu, specifične povijesne kulture. Tako da, ostavljajući po strani ovoga teološku dimenziju, ne zato što bi ona bila manje bitna, nego prvenstveno zbog moje kompetencije i specifičnog pogleda, dakle, povjesničara i povjesničara kulture pokušat ćemo se vratiti nekoliko koraka unatrag naime prvo da odcrtamo koliko god moguće ovako ukratko eh, odnos prema spolnosti u drevnom svijetu sredozemlja dakle u grčkom i tome rimskome svijetu eh, govoreći o tome treba se naime čuvati uopćavanja demoniziranja i glorificiranja. Naime, iz neke kršćanske perspektive često se rimski i grčki svijet prikazuju kao izrazito nemoralni, vrijeme potpunog rasa pa nekakvog moralnog, potpune moralne dekadencije, što naravno jednostavno ne može biti točno jer ne postoji društvo koje može dugo trajati, reproducirati se i opstojati dakle, u stanju potpunog rastrojstva. Istovremeno danas se čini da je popularno glorificirati predkršćanski svijet sa nekakvom fantastičnom i pogrešnom idejom o nesputanoj radosnoj spolnosti bez ikakve mračnih uh, dimenzija. Dakle, Drevni svijet u mnogo ćemo je bio drugačiji od našega i mnogo toga izazivalo bi kod nas užas, možda i kod nekih divljenje. Međutim, evo, čini mi se upravo zato koliko god pojednostavljeno, interesantno, dakle, skicirati i sa onim možda iz moderne perspektive simpatičnim dimenzijama, ali upozorivši na one koje su nam, dakle, možda odbojne. Dakle, govoreći o spolnosti u grčkom svijetu, najprije treba reći jedan vrlo važan moment i detalj. Vrlo malo se znade u stvari o ženskoj spolnosti grčkog svijeta, ne samo zbog naravi izvora, nego i zbog naravi sačuvanih dakle, svjedočanstava, nego i zbog položaja žene u grčkom svijetu. E, naime, udane žene imale su vrlo malo, da tako kažemo, manevarskog prostora i kao što ćemo vidjeti, osim činjenice da nisu smjele sudjelovati u brojnim javnim manifestacijama, poput recimo olimpijskih igara, niti se pojavljivati kao gledateljice, one su bile vrlo često zatvorene, dakle, unutar e, kruga kuće. Uglavnom, dakle, govoreći o spolnosti, riječ je o muškoj perspektivi. Dakle, nekoliko samo važnih naglasaka. Prvo, ono što se danas često pokazuje kao ključna karakteristika dakle, spolnog života u Grčkoj, treba reći da koncept homoseksualnosti moderan i homoseksualca u Grčkoj stvari nije postoja u tom modernom obliku. Drugo što je važno naglasiti da u drevnoj Grčkoj svaki grad država imao svoj različiti niz propisa, tako da je neka vrsta generaliziranja i uopćavanja tu također vrlo problematična. Rekavši to, ipak se treba ustvrditi da općenito gledano muškarci visokog statusa, e, slobodni muškarci, dakle u, u, i dakle oni sa političkom moći u gradovima državama grčkim su imali vrlo veliku slobodu na području spolnosti. Dakle, starijim muškarcima visokog statusa bilo je dopušteno upuštati se u izvanbračne odnose sa ženama, sa mladićima, dječacima, muškarcima i za to dakle, nije, nisu postojale u stvari neke sankcije. Istovremeno žene dakle, visokog društvenog statusa bile su uglavnom zatvorene u domove i vrlo malo su imale prilike opće za izlaske i nekakve društvene kontakte govoreći o braku spolnosti i ljubavi treba reći da su u književnosti brak spolnost i ljubav premda povezane često prikazivane u grčkom svijetu kao različite odvojene stvari tako da možemo reći da ljubav na neki način se često lučila i odvajala od onoga bračnog ambijenta možemo reći da za mnoge muškarce iz viših društvenih slojeva, dakle, brakovi nisu bili sklapani iz ljubavi, tako da se rasprava o ljubavi vrlo često, kao što sam već rekao, odnosi na neka zbivanja izvan bračnog konteksta. Za ženu još više brak je bila društvena funkcija, financijska odluka koju je za nju donosio njen otac, tako da ovoga, osobito recimo u Ateni, za pošto je dobra evidencija, od žena se očekivalo da borave uglavnom u kući kako bi se izbjegla ikakva mogućnost i sumnja za nevjeru. Um, dakle, ključna funkcija braka, odnosno spolnosti unutar braka, bilo je izgradnja obitelji, odgoj djece, osobito muške, za buduće, dakle, građanske nasljednike. Ilustracija toga e, može se naći u nizu dokumenata, među ostalim recimo kod Demostena, e, čuvenog atinskog državnika iz četvrtog stojeća prije Krista, koji je ulogu žene opisa, u obitelju pisao ovako. Njihov je posao rađati nam zakonitu djecu i biti vjerne čuvarice naših kućanstava. Dakle, očito tu je funkcija prokreacija i prenošenje tradicije. U drevnoj Grčkoj stavovi pogledi na spolnost također su ovoga, se jako dramatično razlikovali s obzirom na dva spola i tako možemo reći da je ženska spolnost bila okružena brojnim restrikcijama gdje su doduše postojale razlike među nekim gradovima ali temeljno dakle ona je bila prilično, prilično zatvorena i stroga. Nasuprot tomu, muška spolnost, dakle bila je vrlo liberalna, E, I opet da ponovimo iz Demostenovog navoda, kaže sam on, e, osim dakle, što nam žene rađaju zakonitu djecu i bivaju vjernim čuvaricama domaćinstva, kaže, ljubavnice držimo radi užitka, priležnice za svakodnevnu brigu o našim osobama, odnosno nama. Dakle, za muškarce bilo sasvim prihvatljivo da imaju e, suložnice, da posjećuju prostitutke i općenito dakle, da im vode nekakav izvanbračni život. Dakle muškarci su mogli unajmiti prostitutke, mogli su imati konkubine e, i ne bi ih se smatralo nevjernima. Tako da recimo u grčkoj literaturi poznajemo nekoliko vrsta javnih žena, recimo porne dakle koja riječ je u prodavanju, bile su one naj, naj da kažemo, objednije prostitutke koje su obično radile u bordelima, međutim treba reći da ih taj njihovo zanimanje nije se smatralo nekakvim specijalno nemoralnim zanimanjem, nego jednostavno nekom vrstom obrta. Hetere su često bile obrazovane žene koje su bile znale plesati, svirati, dakle i voditi intelektualne razgovore, tako da ih muškarci nisu unajmljivali isključivo zbog seksa, nego i zbog neke vrste razborige kao neke vrste escort dama. Konačno, tu su bile i palake ili konkubine, to su bile žene koje bi naj kao robinje koje su muškarci negdje zarobili, dobili, stekli ili kupili, dovodili u domaćinstvo i koje su bile također njihove priležnice. Uh, dakle treba da na neki način zaključimo iako su izvanbračne veze za muškarce bile normalne prihvatljive i razumne za žene uh, one su bile strogo osuđivane tako da nije neobično da je u grčkoj književnosti dakle ideal uh, ženske spolnosti na neki način bina penelopa uh, koja je čekala desetljećima svojega muža koji je pak odisej bio poznat po svojim lutanjima i pustolovinama Općenito također treba reći da stari Grci nisu seksualnost ili ljubav promatrali u smislu nužno spola i međusobnog spolnog odnosa, nego su i ponekad promatrali on nečem što bi se moglo opisati kao dinamika moći, gdje ustvari bez razlike radili se o muškarcu i ženi. Ključno je bilo dakle koji je spolni partner bio onaj aktivan, koji je bio onaj pasivan, naravno gdje je ovaj aktivan imao dakle ovu uh, dostojanstveniju ulogu od onoga drugoga. Međutim, u pederastičkim odnosima, odnosima gdje su mlađi muškarci na neki način podvođeni starijima. Često je i njihova obitelj od tih mladića s time bila sukladna, jer se radilo o nečem što je bilo društveno prihvaćeno za mladiće kao neki oblik uvođenja u a, društveni, dakle, život odraslih muškaraca. Isto tako čini se dosta interesantnim da je danas proširena ideja da je homoseksualnost bila opće proširena i prihvaćena u grčkom društvu, međutim čitav niz izvora, pogotovo iz starijih razdoblja, sugerira da nije bilo tako. Recimo solonski zakoni iz šestog stoljeća prije Krista javno pokazuju osudu homoseksualnog ponašanja, pa čak i predviđaju stroge kazne za praktikante. Isto tako zanimljivo je da recimo u Sparti ne postoji u stvari mnogo ili gotovo ništa evidencije o homoseksualnosti i uglavnom takvi podaci dolaze manje više iz gradova država izvan Sparte u kojima su te pojavile uobičajene i normalne. Dakle, treba reći onda da ne samo što nisu postojale moderne definicije svih ovih naših pojmova i shvaćanja, nego i su te pojave poput homoseksualnosti su, možemo reći, bile relativno prihvaćene, premda nisu nikad postale nekim nužno idealom. E sad, da prijeđemo dakle na spolni život u carskom Rimu. Rimljani su sasvim očito u mnogo čemu dijelili grčke nazore, međutim treba reći da su Rimljani izvorno sebe smatrali od uvijek moralnijima, dakle od Grka, premda iz moderne ili iz kršćanske perspektive to se nužno ne mora činiti tako. Prema izvrsnoj studiji Kajla Harpera o promjeni dakle, spolnog morala u Antici, E, ključne karakteristike rimskog spolnog morala mogli bi se svesti na sljedeće. Dakle, u doba carstva u Rimu je e, istospolna privlačnost i prakticiranje dakle, e, istospolnih nekakvih odnosa bilo manje više prihvaćeno i nije bilo ništa neobično. E, drugo, vrlo važna je bila ta asimetričnost, da tako kažemo, spolnih očekivanja, gdje je spolnost kao u Grčkoj, dakle za muškarce i žene je bilo nešto potpuno različito. Također, vrlo važno za Rim su bile statusne razlike, odnosno važnost hijerarhijskog odnosa e, sudionika, dakle, u spolnim odnosima i vidjet ćemo, dakle, da je to bila jedna od vrlo dramatičnih a, dimenzija, dakle, to odnosa prema spolnosti u rimskom svijetu. I konačno u Rimu, za razliku od Grčke, postojala puno jasnija zakonska regulacija položaja, dakle, prostitucije, braka i točno tih odnosa. Dakle, treba reći da je a, rimsko društvo bilo izrazito patriarhalno društvo gdje je ljubav rijetko imala veze s brakom i premda su zabilježeni mnogi primjeri nježnih i romantičnih dakle, bračnih veza i partnera čini se dakle da su brakovi uglavnom bili sklapani pogotovo u višim društvenim slovima iz interesa unutar dogovora i slično. Slično kao i u Grčkoj, a, muškarci su bili slobodno i slobodni i gotovo se očekivalo da sudjeluju su raznim izvan bračnim vezama, bilo sa ženama, sa mladim a, mladićima, dječacima ili drugim muškarcima sve pod uvjetom dok se nije radilo o slobodnim dakle rimskim građanima e, za razliku od muških vrlina žene su uglavnom bile hvaljene zbog niza vrlina vezanih uz dom i bračni život uzdržljivosti pa evo da navedemo neke od njih uz recimo spolnu vjernost kastitas osjećaj za pristojnost pudicicija ljubav prema mužu bračnu slogu privrženost obitelji plodnost ljepotu vedrinu i radost muževi ili muškarci općenito naravno nisu se pridržavali istih standarda vrline tu je također zanimljivo vidjeti ulogu tradicionalne rimske religije koja je među odnosima nekih od šest glavnih parova božanstva definirala određene oblike odnosa između partnera. I kao što sam već rekao, uloga zakona u Rimu je bila puno značajnija nego u Grčkoj, tako da se može reći da ono što je predstavljalo prekršaj na spolnom području se može svesti na četiri temeljne kategorije. Jedno bi bilo kršenje dakle, ove čestitosti, dakle, vjernosti kastitas, to je dakle, što se odnosilo na žene iz visokog društva ili one koji su odabrale život u čistoći, poput vestalki. Potom recimo incest kao oblik zlostavljanja članova vlastitoga domaćinstva ili nekog drugog slobodnog, dakle, rimskog građana. Dakle, zatim raptus, to je bila otmica e, sa prikrijenom namjerom silovanja ili nešto slično, ako se radilo o slobodnim ljudima. I konačno stuprum, ono što bi bilo silovanje ili nedovolj, e, nedolično seksualno ponašanje, ako se opet, kažem, radilo o e, slobodnim ljudima. Dakle, osim kršenja ovih društvenih običaja i tabua, rimski su se građani mogli zapravo u stvari slobodno upuštati u kakve god odnose i one nisu bili ni na koji način regulirani. Drugim riječima treba reći da za Rimljane nešto što bismo opisali kao spolni nemoral sastojalo se isključivo od seksualnog zlostavljanja društveno neprikladnih osoba, dakle slobodnih, poput supruga vršnjaka, članova obitelji ili nešto slično. Nasuprot tome, za slobodne muškarce iz visokog društva seksualno pretjerivanje ili bilo kakvi oblici slobode pa čak i nasilnosti sa robovima, prostitutkama ili osobama nižeg društvenog stalaža nije se smatralo do duše razboritim, ali se nije smatralo ni nemoralnim, a pogotovo nije bilo zakonski kažnjivo. E sad, dakle, u čemu u stvari je tu problem razlika između ovih odnosa i kršćanskog svaćanja? Dakle, da bismo to opisali, možda je prikladno prvo da se sad malo vratimo na židovske korijene kršćanskog svaćanja spolnosti. Naime, u kontekstu ranoga kršćanstva, naravno, treba uzeti u obzir i židovsku dakle, predaju, dakle, predaju koja je prenesena petoknjižem i rabinskom predajom znači očito je da kršćanski spolni moral ima svoje korijene u židovskoj tradiciji e, u smislu povijesne rekonstrukcije treba biti oprezan s obzirom na određene specifičnosti no, ukratko i vrlo pojednostavljeno da skiciramo uh, spolni moral prema uh, židovskoj rabinskoj tradiciji. Dakle, spolnost očito ima vrlo važnu ulogu u drevnoj židovskoj predaji, kako u petoknjižu, tako i u tradiciji. I recimo simbolički to je interesantno da među onih 613 čuvenih zapovedi, micvot, dakle prva se u stvari odnosi na ono što je zabilježeno u knjizi Postanka, naime da se ljudi, neka upozorenja, nek se ljudi plode i množe. Također, spolnost, dakle, može se reći, bila u službi života i kao takva je pozitivna sila. Naravno, prvenstveno u svrhu prokreacije. No, očito iz te tradicije da prokreacija nije bila jedina svrha, tako da vrlo rano možemo vidjeti razne ovoga, e, običaje, odnosno e, zapovjedi ili preporuke koje sugeriraju da je za muževe postoji obveza da zadovoljavaju svoje žene, da im budu vjerni i isto tako dakle, možemo u tomu prepoznati korijene nečega što ćemo kasnije opisati kao sebedarnu ljubav, koja nije isključiva svrha bila razmnožavanje već i dobrobit bračnih drugova. I isto tako možemo reći da je niz propisa regulirao i pitanje ritualne čistoće, gdje je spolnost na neki način izljev sjemena i druge slične stvari, su zabranjivale sudjelovanje u hramskoj službi. Međutim, isto vremeno na drugoj strani postoje i mišljenje mnogih rabina koji su ohrabrivali vođenje ljubavi kao dio subotnje zapovjedi, iskaz zahvaljivanju Bogu i proslave životu. Dakle, uz niz razlika treba reći da je u rabinskoj tradiciji generalno seksualnost bila pozitivno vrednovana, i uz niz granica koje su čuvale dakle neku vrstu čistoće spolnosti i zabranjivale, recimo, spolne odnose sa životinjama, sa muškarcima, izvan braka, dakle, sa srodnicima i slično, one su određivale jasne granice jednog, u stvari, čvrstoga morala. I sad, prelazeći na ranokršćanski radikalizam uh, u odnosu na spolnost, treba uh, na neki način se vratiti na Svetoga Pavla, koji, uh, odgojen kao farizej, predstavlja u stvari zgodnu prijenosnicu iz te uh, židovske tradicije prema onoj ranokršćanskoj. Dakle, govorimo o prvome stoljeću. Treba u stvari reći da je upravo prema mnogim istraživačima strogi pavlovski spolni moral jasno i oštro dijelio kršćansko svačanje spolnosti od one rimske okoline. I to je nešto na što su mnogi kršćanski apologeti, rani kršćanski autori i mislioci bili jako, jako ponosni. Dakle, ključno za razumijevanje ravnokršćanske seksualnosti je oštro, čvrsto, nepokolebljivo odbacivanje onoga što pavao i svetopisanski tekstovi nazivaju porneja ili latinski prevedeno kao fornikacio. Dakle, radi se o osloncu na nešto što je recimo dijela apostolska spominju kao tradiciju koja od Mojsija kroz njegov zakon se svaku subotu čita e, u sinagogama i jedan pojam koji prekriva u kršćanskom tumačenju mnoštvo spolnih prekrsa, e, prekršaja. U svakom slučaju, dakle, treba reći da Pavlovski spolni moral ne bazira se toliko na strogom asketizmu, nego nekoj vrsti radikalnog zahvata u srce problema. Naime, na neki način u skladu sa Isusovim riječima zabilježenim u Evanđelju po Mateju, e, koje kaže da nije dovoljno ne činiti preljub, već da i sam pogled, dakle, s požudom je neka vrsta preljuba, pokazuje dramatičnu revoluciju koju je kršćansko svačanje spolnosti, dakle, unijelo u svijet antike. Ono što je naravno važno, da se ne radi isključivo asketizmu i zabranama, nego jednom dramatičnom novom pogledu, gdje u stvari postoji vrsta jednog dubokog duhovnog substituta za sve ono što bi ovo oduzimanje moglo na neki način implicirati. Tu dolazimo do vrlo važnog elementa gdje vidimo kod svetoga Pavla da se pojavlja upravo naglašena, čini se dosta židovska ideja, o svetosti spolnosti. Gdje za razliku od ovoga poganskog ambijenta oko sebe, Pavao naglašava da spolnost poput jedanja, dakle u slici trbuha, nije ono na čemu sve završava, nego spolnost ima svoju specifičnu, dakle, svetu funkciju na neki način u Božjem pogledu. Dakle, evo, time dolazimo i do dijelu, do koncepta gdje se tijelo čovjeka predstavlja kao hram i u stvari kršenje, dakle, spolnoga reda predstavlja ne samo nekakav mali prekršaj, nego i ozbiljan prekršaj, dakle, vrstu neku bogohuljenja. Evo, dakle, sad kad vidimo sraz ovih dvaju koncepata, može nam postati jasno da čak i tamo gdje vidimo sličnosti između grčkog ili rimskog morala, često potaknuta stojičkim, dakle, filozofskim idealima, ono je u svojem korijenu dramatično različito i duboko. Recimo, eh, naglašavajući neke od sličnosti, mnogi su uočili da među grčkim misliocima postoji također ideja da je potpuna spolna uzdržljivost neka vrsta ideala i premda nije zabranjeno, često se hvali muškarce koji su spolno uzdržljivi. Međutim, čini se da u tim slučajevima se uglavnom radi o stojičkom shvaćanju samokontrole. Kao što je dakle jedan autor zabilježio, za žene je vrlina bila poslušnost muškarcima koji su bili na neki način njihovi vlasnici, a za muškarce je vrlina bila vladanje svojim tijelom. Evo, tako možemo reći da duboko u korijenu različitosti između rimskog i grčkog shvaćanja spolnosti, dakle, u temelju ova ideja da spolnost čak i u smislu nekog odricanja filozofskog u grčko-rimskom svijetu imala neku vrstu samoizgradnje, doći mi u kršćanskom kontekstu stavljala, dakle, na neki način spolnost u kontekst jedne cjelovite slike s Bogom. Recimo, zanimljivo je da su mnogi uh, poganski autori uočavali uh, kršćansku krepost, poput, recimo, knjižem ovoga, pardon, uh, liječnika Galena, koji je, počiva na pogrešnim idejama, uočavao je jasno dakle, da je njihova spolna uzdržljivost jedna od glavnih karakteristika koji ih čini ravnima, kako on kaže, gotovo pravim filozofima. Recimo, za razliku od Galena koji se zaustavio na pola puta, njegov suvremenik Justin filozof, dakle, prešao je čitav put i kao filozof kaže da je u krčanstvu konačno našao puninu filozofije koja je podrazumijevala i ovakove vrline. Međutim, sve zajedno ovo bi ostalo na razini, na kažemo, teorije, dok je kršćanstvo bila jedna mala sljedba i treba reći da je kršćanski triumf u stvari nastupio tek nakon Konstantina Velikoga, kad su kršćanske ideje postupno ušle u zakonodavstvo premda je u konstantinovom zakonodavstvu četiri stoljeća i kasnije ponekad teško napraviti razliku između klasičnoga rimskoga stoičkoga konzervativnog pogleda na spolnost i onoga nadahnutoga kršćanstvom sasvim je očito da do petoga, šestoga stoljeća upravo je kršćansko nadahnuće dovelo do oblikovanja velikoga korpusa zakona u vrijeme cara justinijana prvog sredinom šest stoljeća gdje su konačno dakle, čitav niz kršćanskih nazora postali zakoni dakle tu su među ostalim zaštita žena od prostitucije zatvaranje oborde bordela, zabrane rastave, stroge kazne za preljub, kriminalizacija homoseksualnosti i slično. Dakle, možemo reći ukratko da sažmemo prema tezi spomenutog Har Kaila Harpera koji kaže da u stvari ono što se s kršćanskom revolucijom dogodilo je bio pomak sa društvenog diskursa gdje je spolnost bila jedino pitanje društvenih odnosa na teološki diskurs koji je izvršio vrlo temeljitu promjenu svega ovoga. Ono što nisam možda dovoljno naglasio je činjenica da je za rimski svijet ovako prakticiranje spolnosti u stvari na neki način išlo na ruku slobodnim bogatim muškarcima dok je predstavljalo pravu noćnu moru za ž život žena, robinja, sluškinja, djece, mladića, dakle općenito ljudi nižega staleža koji su mogli biti predmetom zlouporabe, spolne, kupnje, zlostavljanja bilo kojeg oblika bez ikakvih sankcija. Dakle, u tom smislu, e, prema Harperovoj studiji, kako je jedan njegov recenzent zabilježio, ako je bilo pobjednika i gubitnika u kršćanskoj preobrazbi seksualnog morala, moglo bi se reći da su prakticirajući muški homoseksualci i promiskuitetni bogati rimljani bili gubitnici. S druge strane, kaže on, žene, robovi, prostitutke, mladići i općenito, dakle, sirotinja bili su dugoročno pobjednici. Ovo opažanje također donosi nekoliko pouka. Jedna je zanimljiva pouka da je kršćanski radikalizam iz stav sprem spolnosti kao neka vrsta kontrakulture u svojem vremenu, dakle upravo zahvaljujući na neki način izdržljivosti u ovoj poziciji doveo do njegova triumfa. Drugo opažanje je da je spolnost također i odnos prema spolnosti dio čitavog društvenog sustava i da kršćanski strogi seksualni moral uvijek dolazi sa ogromnim obećanjem, odnosno sa širom slikom unutar koje spolnost dobija svoje mjesto. E, tako da može ovo poslužiti, ovaj slučaj, dakle, sraza rimskog konzervativnog i manje konzervativnog svijeta sa kršćanskim svačanjem, e, kao neka vrsta upozorenja za sve koji misle da se samo kršćanski spolni, strogi moral sa visokim zahtjevima može održati ili nametnuti. On uvijek dolazi isključivo u slici, dakle, i u svijetlu ove duboke teološke perspektive, dakle, i mjesta e, tijela i spolnosti unutar cijele, dakle, kršćanske slike svijeta. Na neki način možda se ovo zgodno može ilustrirati riječima sve, Ivana Pavla II. koji je jednom prigodom rekao da problem s pornografijom nije u tome što prikazuje previše, nego prikazuje premalo, naime tek samo jedan fragment one cjelovite slike koju je kršćanstvo ponudilo. Hvala lijepo.